Najveći sin Hercegovine, Franjevac, svećenik, učitelj, prosvjetitelj, odgajatelj, graditelj, sluga Božji i političar s početka 20. stoljeća, bio je upravo on, Fradidak Buntić. Nitko kao on nije vjerovao u svoj narod hercegovački, svoju misiju i svoju braću Franjevce. Kazao je u uvertiri okruglog stola o liku i dijelu Fradidaka Buntića, dekan Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Mario Vasilj. Od srca vas pozdravljam na ovom okruglom stolu kojeg smo upriličili u čast najvećeg sina Hercegovine, Franjevca, svećenika, učitelja, odgajatelja, graditelja, gospodarstvenika i političara, sluge i vođe hrvatskog naroda u Hercegovini s početka 20. stoljeća, Fradidaka Buntića. Nitko kao on nije se uzdao u snagu prosvjetiteljstva i vjerovao u potencijale i budućnost svog naroda. Navodim, hoćete li igdje na svijetu naći krsnijeg, krepčijeg, zdravijeg i bistrijeg naroda kao što je naš narod hercegovački, kome ništa drugo ne fali nego prosvjeta, naobrazba i dobar uzgoj. I zato ste tu vi, moji mladi prijatelji, da taj manjak nadoknadite i ostranite. Istinski je vjerovao u svoju misiju i misiju svoje braće Franjevaca, kojima je ove riječi upućivao dok je slao na studije diljem Europe. Nastavljam navod. Nije li divno određenje i časna zadaća koju vam je providnost Božja usudila? Nije li to milost Božja i dar njegov na čemu treba da mu se osobito i svesrdno zahvaljujete? Stoljeće kasnije stojimo na temeljima Didakovih nastojanja i bijemo bitke gotovo nimalo lakše od onih koje je i Didak bio u svoje vrijeme. Iako je puk svoj pradidak izveo iz mraka neznanja, usmjerio ga prema svjetljoj budućnosti, politika svijeta i dalje nam nije sklona. I dalje bijemo bitku za ravnopravnost u svojoj zemlji Bosni i Hercegovini. Na pravo da u istim uvjetima s druga dva naroda gradimo njezinu budućnost. Stoga se, oprostite mi možda i neprilično, obraćam ovaj put predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora, profesoru dr. Draganu Čoviću, da kao čovjek koji ima povijesnu obvezu u okolnostima institucionalne obespravljenosti hrvatskog naroda, vodite ga u njegovoj borbi za jednakost druga dva naroda. Dopustite mi iskazati mu našu bezrezervnu podršku i potporu na tom putu na kojem je njegov izbor za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine tek prvi korak u nizu. Neka u veličina i primjer Fradidaka Buntića uvijek bude svjetlo i vodilja i sigurno na tom putu neće pogriješiti. A na ovom okruglom stolu svim sudionicima i dionicima, kao i našem slušateljstvu, želim da iz različitih kutova iznova ugledaju svjetlo Fradidakova života i da se njegovim primjerom uvijek iznova nadahnjujemo. Uvijek iznova divimo i uvijek iznova mijenjamo na bolje i nesebično po njegovu primjeru darujemo svom narodu i njegovim potrebama. Svako vam dobro i živjelo. Naš vizionar bio je Fradidak. I to u kakvom vremenu i kakvom okruženju. U godinama gladi, u godinama zapuštenosti, u godinama rata, u godinama nepismenosti. Iako neizravno, Fradidak je svojim radom utirao put i kao ovoj instituciji gdje se danas nalazimo, jedinome javnom sveučilištu na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini, sveučilištu u Mostaru. Okrugli stol o Fradidaku Buntiću otvorio je predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora i HDZ-a BiH, te kandidat za hrvatskog člana predsjedništva BiH, profesor dr. Dragan Čović. Dr. Čović je podsjetio da je Fradidak bio ravnatelj čuvene Širokobriješke Franjevačke gimnazije, da je odgojio tisuće mladih, izveo ih na pravi put, pomogao im biti svoji ljudi. Podsjetio je i na godine gladi. Valjalo je Hercegovinu, posebno djecu, od gladi sačuvati. Tako je pisao i ondašnjem namjesniku zemaljske vlade u Sarajevu. Usporedimo li to samo s našim vremenom danas, zar i naši dužnosnici općina i županija ne pišu vladi federacije u Bosni i Hercegovini da odnosni nepravedno milijone iz proračuna, ali uzalud. Nije dakle napravljen stabilan politički prostor, zato nam trebaju naši izabranici na svim razinama vlasti, ne da im pišemo i molimo ih, nego
oni sami moraju odgovorno sudjelovati u politici Bosne i Hercegovine i odgovorno se ponašati prema svom narodu. O fra Didakovu životu i dijelu govorilo se s različitih aspekata. Ovaj okrugli stol organiziran je inače u sklopu manifestacije Jesen na Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti i sveučilišta u Mostaru i tradicionalnih dana fra Didaka Buntića.